Srpci, vjerojatno se pitate što jedan južnjak radi ovdje u prekrasnom sunčanom Japanu. Dakle, evo što je razlog. Godišnji japanski lov na jaje staro 1000 godina. Uzgred budi rečeno, moji su preci bili irski seteri. Hoću reći, bar su se tako osjećali. Umjesto jajeta starog 1000 godina, našao sam 6 mjeseci starog tvora. Izgleda da to baš i nije isto. Našao sam ga, juhu, ovo mora da je najstarije jaje u zarobljeništvu. Nema veze, prastaro ili ne, progutat ću ga, pa što bude, bude. Ako ova štipaljka spadne, bit će loše. Tako mi, Belzebuba, baš je bilo tjesno unutra. Tako mi svega, a tko si, molim te ti? Pa nisam baš siguran, da vidimo što stoji u knjizi s uputama. Ovdje stoji da sam ja zmaj, japanski zmaj. Japanski zmaj? Ne vjerujem ja u to. A povjerovao bi da sam recimo turski zmaj, a? Ovdje još piše da sam ja zmaj izbacivač plamena, upute, zagrijač, pritisni zub, a... Ej, pa ovo stvarno radi! Sad kad smo saznali tko sam ja, da vidimo tko si ti! Ne, nemoj mi reći, pusti da pogodim. Ti si plava žar, ptica, ali izgledaš mi nešto hladan. To je valjda zbog plave boje, da istjeram tu hladnoću iz tebe. Oj! Daj prestani, mali. Čuj, mi smo članovi iste obitelji. Ja sam reptil i ti si reptil. Povutiš nešto, to si rekao. Pa nisi ti baš pravi reptil. Razlika ipak postoji. Evo sad ću ti objasniti. Na primjer, zmajevi su neuporedivo pametniji od zmija. Dobro, i u buduće imaj to na umu. Ej, kamo ćeš? Ne ostavljaj me sama. Slušaj, mali, u ovom okrutom svijetu svatko se sam brine za sebe. A možda ovdje ima hrane, da vidimo. Možda ću i ja pronaći nešto. I ti nađi si svoju rupu. Pa da, svakako. Evo jedne. Ništa ne vidim. Tako je mračno i vlažno. Vlaga mi nagriza. Sinuse. Oprostite. Oprostite, što kažete na to? Što ja kažem na to? Kažem, slušaj, mali, bjež od mene, otvori roštilj negdje drugdje. Njega trebam baš kao, recimo, lampu na glavi. Gladan sam. Onda, evo, probaj ovu kladu. Dobro. Pokvarit ću probavu. Pričekaj malo. Probaj malo ovog svježeg ugljena. Dakle? Od ovog mi se štuca. Slušaj, mali, sad mi je već stvarno dodijelo da budem dadilja zmaju. Ali ja sam još uvijek gladan, još uvijek. Ja sam jedan promašaj. Mali, ti si fenomen, talent. Danas su ti zmajevi prava rijetkost. Poslušaj, mali moj savjet, odi u veliki grad i ubaci se u show biznis. Hvala ti, hvala ti, dobro. Show biznis, evo me. Upalilo je, ali s ovakvim naivnim mamlazom nije ni moglo ne upaliti. Nekadašnje dijete zvijezda postiglo je ogroman uspjeh. Što da ja sad kažem? Kažem, ne može on zaboraviti starog druga. Ali gdje je on? Nikad ga neću pronaći u ovoj ogromnoj metropoli. Dakle, zdravo tebi, mali prijatelju. Nismo se dugo vidjeli. Da, pričaj, što je to bilo s tobom? Postao sam velika filmska zvijezda. Ogromna da pače. Otkad sam sredio Godzilla u filmu Godzilla protiv nasmiješenog zmaja, postigao sam nevjerojatan uspjeh. Došao si u pravo vrijeme da me vidiš u mom filmu. Čuj sadržaj. Ja uništavam grad, a gomile ljudi vrišteći jure ulicama. Čuj, mali, da te nešto pitam. Kako tvoji sinusi?
No, baš si našao trenutak da me na to podsjetiš. Sve je upropastio. Upropastio je sve do daske. U jednom trenutku imao je sve, a u sljedećem sve je upropastio. Tako vam je to u show biznisu.